kako je došlo do sukoba sa Severinom. Zapravo sve je započeo Edo s pjesmom Kliše na drugom albumu Nosi Kiriki 2004. Stihovima Svi znamo repat, svako može Severinu. Severina iskorištava Edi napad kako bi se dodatno brendirala kao Hrvatica i na istoimenoj pjesmi proziva bosanskog repera. Hrvatski reperi, dignite hajku. Onaj kuhar vam uzeo posao, djeca vam slušaju krivu majku. Ovim potezom osvećuje se Edi za Kliše, spušta hrvatskim reperima koji godinama napadaju estradu i zabavnjake, te usput s ovim sukobom skreće pozornost javnosti s kućnog videa.